Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Migalica. Moja najbolja prijateljica danas je završila na respiratoru, pa ja prebirem svoja sjećanja koja su me vratila u dan prije 9 godina. Tada sam ju ja primila kao pacijenticu, jer je ona izjavila: nisam zadovoljna sa svojim doktorom. On nema razumijevanja za mene i zbog njega sam izgubila puno novca. Možete li me primiti k sebi? Prije toga ona mi je dolazila u ordinaciju kao kćerka za svoju majku, radi pisanja recepata, organiziranja kućne njege i dogovora za kućne posjete nepokretnoj pacijentici. Više puta znala je ona dolaziti zbog svoje majke te me usput pitati nešto vezano za nju, te bih joj ja tumačila. Čim je ona prešla kao pacijentica od drugog obiteljskog doktora kod mene, ja sam se zauzela za nju, pa smo nas dvije zajedno započele dug put u ostvarivanju njene invalidske mirovine na temelju bolesti. Žena je bila obrazovana, te smo malo po malo mi proširile razgovor i izvan moje ordinacije. I započele piti naše prve prijateljske kavice. I naše prijateljstvo se je održalo godinama. Kako sam ja bila nešto boljeg zdravlja od nje same, više puta bih joj učinila kakvu sitnu uslugu, a ona mi se uvijek revanširala. Vremenom sam se ja zaposlila u drugom gradu, a nas dvije smo se nastavile sastajati na kavicama i družiti. Njezino krhko zdravlje urušavalo se puno brže od mojega, iako sam i ja bila dosta bolesna. Jedan dan njezina majka nazvala me da dođem do njih jer je ona teško disala i nije ustajala iz kreveta. Te sam ju ja uz veliki trud preko njene nove doktorice uspjela otpraviti u županijsku bolnicu na bolničko liječenje. Ona je završila na respiratoru zbog njezinih zdravstvenih problema koji su započeli sa preboljenjem infekcije koronavirusom. Ona je dobila emboliju pluća, a kako je njezin otac preko debele veze uspio doći do njene sobe, on mi se je pohvalio. Ona leži, ali može disati i miga očima. Isti čas sjetila sam se ja svoje prve lutke, koju mi je moja majka kupila za 5. rođendan. Lutka je imala tvorničku grešku, pa joj se prilikom zatvaranja očiju jedno oko ne bi do kraja zatvorilo i ona je treptajući migala. I sada se moja prijateljica, ležeći na bolničkom krevetu, nepomična, razapeta kao Isus na križu, primajući infuzije na obje ruke, na respiratoru, bori za svaki svoj dah i goli život, a ja se, moleći za nju, pitam: kako li će moja migalica preživjeti? I kako ću ja dočekati dan da moja najdraža prijateljica širom otvori svoje prekrasne zelene oči i izađe iz bolnice na svjetlo dana i svog novoga života? Do sljedećeg susreta. Bog.